Od 15. studenog pa sve do 15. prosinca u Hrvatskoj se obilježavao mjesec borbe protiv ovisnosti, a posljednje osječko događanje u sklopu raznolikog programa bila je predstava za djecu i mlade odigrana u dječjem kazalištu Branka Mihaljevića pod nazivom Kisik, a koja problematizira ovisnosti među mladima. Cilj je bio upozoriti na štetnost narkotika, alkohola, cigareta i kocke, ali i nekih novih ovisnosti poput one o društvenim mrežama ili potencijalno smrtonosnim osvježivačima zraka. Ovisnost nije uzrok problema, već posljedica brojnih faktora poput nesređene obiteljske i životne situacije i psiholoških problema, a ovisničko ponašanje, posebice među mladima, može se prepoznati kroz promjenu društva, slabiji uspjeh u školi te nestajanje novca iz kuće. Učenici osnovne škole Josipovac i osnovne škole Josipa Antuna Čolnića iz Đakova te članovi robotičkog kluba Osijek vrlo su zapaženo nastupili na velikom svjetskom natjecanju mladih robotičara pod nazivom MakeX održanom u Kini, gdje su zauzeli odlično 10. mjesto, prvo među ekipama iz Europe. Tim povodom primio ih je i čestitao im župan Osječko-baranjski Ivan Anušić. Smotra MakeX svjetsko je natjecanje mladih iz programa najnovije generacije edukacijske robotike, na kojem se predstavilo oko 1500 najboljih nacionalnih ekipa iz cijeloga svijeta. Mladi Osječani, Đakovčani i Josipovčani do Kine su stigli potvrdivši se svojim znanjem na nacionalnoj razini među 580 školskih i drugih ustanova te oko 11.000 nadarene djece u Hrvatskoj. Ovom je prigodom župan Anušić najavio i projekt izgradnje istraživačkog centra za robotiku u sklopu Osječkog sveučilišnog kampusa. Drugu godinu za redom u Đakovu je adventski sajam organiziran na prostranom trgu Josipa Jurija Strossmayera. Posjetiteljima je ponuđeno 10 različitih sadržaja, od gastronomske ponude, sajma obrta, OPG-ova i domaćih radinosti do raznih kušaona, a tu je i popularno klizalište. No posebnost Đakovačkog sajma svakako i mogućnost vožnje fijakerom s lipicancima državne ergele Đakovo. Prošle godine Đakovački adventski sajam posjetilo više od 15.000 domaćih gostiju i turista. U prilog još većoj ovogodišnjoj posjećenosti ići će zasigurno i suradnja s HŽ-om, temeljem koje se za udaljenosti veće od 25 km odobrava popust od 40% na prijevozničku povratnu kartu do Đakova. Gradovi Osijek i Subotica već neko vrijeme provode zajednički europski projekt pod nazivom SOS Subotica-Osijek secesijska tematska ruta, u sklopu kojeg je i Sakundala park nedavno prošao temeljitu obnovu. No osim na infrastrukturi, radi se i na kulturnim sadržajima, pa će se ove nedjelje s početkom u 17 sati na potezu od Europske avenije kućnog broja 12 do Sakundala parka održati ambientalna predstava pod nazivom Tri točke scenaristice i redateljice Nikoline Baškarad. Predstava će na zanimljiv način, kroz naraciju jedne sluškinje, dočarati život u Osijeku u doba secesije i to kroz priče o stvarnim osječkim obiteljima koje su živjele na ovom potezu. Poziv na predstavu upućen je naravno svim građanima. Gradsko streljačko društvo Osijek 1784 domaćin je velikog međunarodnog turnira u streljaštvu zračnom puškom i pištoljem, koji će se od 14. do 16. prosinca održati u osječkoj dvorani Gradski vrt. Na trodnevnom će turniru nastupiti oko 300 sudionika iz 13 zemalja. Turnir počinje u petak zagrijavanjem u novoj olimpijskoj disciplini miks timova, a nastavlja se u subotu s Christmas kupom, koji je ujedno i treće kolo 1A Hrvatske lige, odnosno izborno natjecanje za sve hrvatske strijelce za predstojeće europsko prvenstvo zračnim oružjem, koje će se također održati u ožujku 2019. u Osijeku. U subotu se sva natjecanja održavaju u juniorskoj i seniorskoj konkurenciji, dok je u nedjelju na programu Grand Prix Osijeka u jedinstvenoj seniorskoj konkurenciji. U subotu nas u većem dijelu zemlje očekuje oblačno vrijeme na kopnu u snijeg.
U sjeverozapadnim i zapadnim kopnenim predjelima očekuje se postupno smirivanje vremena u drugom dijelu dana. Bit će vjetrovito. Na kopnu će puhati umjerenu goriju na udare i jak sjeveroistočni vjetar. Jutarnje temperature zraka u unutrašnjosti između -5 i -1, a najviše dnevne između -1 i 2 Celzijeva.